Djeca imaju problem sa gojaznošću, probleme sa kičmom, probleme sa stopalima, probleme sa vidom, probleme sa ishranom, probleme, razni probleme. Samo dolaze, naravno, kad treba. Djeca zaista u puno većoj mjeri dolaze sami nego što ih neko šalje psihologu ili pedagogu. Sve više i više djeca zaista sama traže pomoć. Roditelji pravi pritisak, roditelji imaju zaista prevelika očekivanja od djeci. Trebamo, recimo, ići u tom smjeru da je normalno da se ide kod ginekologa. Slušajte svoju djecu. Dakle, djeca nekad i neće možda reći, znaš šta, mama, tata, ja imam problem.